Nastavljaju se predavanja u Pulskoj sveučilišnoj knjižnici u sklopu projekta Zelene knjižnice. Jučer je predavanje održao profesor Neven Iveša na temu promjena u podmorju Istre i njihov utjecaj na zdravlje i gospodarstvo. S globalizacijom i rastom svjetske trgovine, ekonomije i turizma raste i broj stranih invazivnih vrsta u cijelom svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Do sada je zabilježeno više od 600 stranih vrsta biljaka i oko 300 stranih vrsta životinja, a unesene su i gljive i druge vrste organizama. Procjenjuje se da je 10 do 15% njih invazivno. U naše more nedavno došla i najotrovnija riba na svijetu, srebrno-prugana puhača, koja je drugi po redu najotrovniji organizam svijeta i koja se ne smije konzumirati, pa čak niti u Japanu, gdje se od takvih i sličnih vrsta, odnosno sličnih vrsta, radi ono famozno jelo fugu. I istaknuo bih što to znači njezina pojava u akvatoriju Istre i na koji način to može naravno negativno utjecati na ljude, prije svega sa zdravstvenog aspekta. Ako ljudi ne znaju što je, a slučajno konzumiraju, može doći do fatalnih posljedica zbog prisutnosti jednog otrova u tkivu te ribe, zove se tetrodotoksin, jedan iznimno jak otrov za koji ne postoji nikakav trenutno raspoloživ protulijek i koja se ne može nikakvim načinima pripreme i zamrzavanja spriječiti da taj otrov više ne djeluje. Cilj je predavanja, kaže Iveša, upoznati širu javnost, ali prije svega ribare i ronioce s novim invazivnim vrstama, kako bi ih mogli razlikovati i kako bi se znali ponašati u slučaju susreta. I da ni u kom slučaju ne pada nikome na pamet da se ta riba konzumira, zato što neke zemlje gdje je ta riba postala već česta, isto su imali situacije kao i mi, da je prvi put došla, da ih je bilo malo, ali polako se taj broj povećavao, a to su države kao što su Turska, Grčka, odnosno države istočnog Mediterana. Tamo je bilo zbog nepoznavanja i nedovoljne edukacije i puno smrtnih slučajeva, trovanja i značajnih negativnih utjecaja na turizam, zato što ta vrsta rive može čak i ugristi čovjeka. A osim srebrno-prugena puhače, naš akvatoriju odabiru i druge invazivne vrste poput plavog raka, lakonogog raka ili kuke. Svim tim tropskim vrstama prva je stanica upravo Južna Istra, Medulinski zaljev i Puljština. Ovdje im je dobro, temperatura im odgovara i odavdje se mogu slobodno dalje razmnožavati.